Ovo je najveća konferencija ovog tipa u regiji i mislim naše prisustvo ovdje je odgovor na pitanje kako ICT sektor u cijelosti, dakle informacijske i komunikacijske tehnologije mogu biti u funkciji stvaranja nove vrijednosti. Naše strateško partnerstvo, ovo što radimo zajedno sa Microsoftom, je zapravo vezano za cilj, dakle, a cilj nam je stvoriti nove vrijednosti kroz ovakav vid zajedničke suradnje. Ako imamo u vidu da se brzina procesiranja, dakle računalnog procesiranja duplira svakih 18 do 24 mjeseca, slično se događa i sa količinom memorije, sve za jediničnu cijenu, dakle za istu cijenu, onda je jasno da i komunikacijski dio, dakle broadband i slične komunikacije moraju ponuditi povećanje brzine prijenosa analogno ili slično tome. Kad se te dvije stvari spoje, dakle računalni dio sa memorijom i komunikacijski dio, onda omogućujemo novu paradigmu za društvo i za poslovni sektor. To znači omogućujemo dakle time shifting, place shifting, da mogu svoj sadržaj, imam dostup svom sadržaju bez razlike u koje vrijeme ga želim vidjeti, bez razlike gdje se nalazio, ne samo ovo što danas imam kao mobilnim telefonom, da sam dostupan bilo ma gdje bio. Sutra želim imati sve svoje sadržaje na raspolaganju, bez razlike jesam li u Zagrebu kod kuće ili u Kini u hotelu.